Pozdrav svima, ja sam Danila Dajić, učenica 2. F razreda Srednje škole Mate Blažine Labin. Kao moju knjigu odabrala sam Djevojka u vlaku, odličan psihološki thriller koji je napisala Paula Hawkins te izdala 2016. godine. Kroz ovu knjigu vode nas tri žene, tri različite perspektive, životne priče, svakodnevice te pogled na zajedničke događaje. Reći li glavni, a ujedno i prvi lik čijem se perspektivom susrećemo, te koja nas uvodi ovaj napeti thriller. Vodila je savršen život o kakvim samo rijetki sanjaju, no nakon razvoda sve je krenulo nizbrdo. Započinje sa pićem i gubi svoj posao, što je dodatno pogoršilo njezino stanje, te započinje sa još većim svakodnevnim ispijanjem alkohola. Jedino što je pružilo užitak, bijeg od realnosti, jest svakodnevna vožnja vlakom. Svakoga dana prolazila je kraj svoje stare kuće, u kojoj su sada stanovali njezin bivši muž, ljubavnica te njihovo dijete, na što je prestalo pažnjiti pažnju zbog kuće koja je bila udaljena samo par vratija. Kuća mladog para pružila je određenu vrstu satisfakcije. Započeo je jedan imaginarni život mladog para, maštao o tome kako su oni savršeni te kako je njihov život utopija. No jednog jutra Rachel dolazi do spoznaje kako njihov život ipak nije toliko savršen, kada u novinama ugleda osmrtnicu mlade žene koju je još jučer gledala kroz prozor vlaka. Rachel pokušava dokučiti o čemu se radi, čime se upetio njihovu priču, te sazna kako je ona u tu priču već odavno upetljena, no zbog silnog alkohola i nedostatka sjećanja treba mnogo truda da se sjeti. Kroz par prvih stranica vi ćete postati dio priče, željni konačne istine, upravo zbog toga što kroz knjigu ne vodi samo jedan lik. Svaki lik nagnat će vas na suosjećanje, ali i mržnju. Učit ćete o njihovim slabostima, ožicima te potresnim sudbinama. Sve te silne rupe o sjećanju koje se događaju Rachel tjerat će vas na daljnje čitanje, nekakve nove istine kako biste mogli riješiti vlastite dileme te odabrati koja je hipoteza točna. Ovu knjigu svatko bi trebao pročitati. Upravo kroz detalje, opise, pruža nam uvid o tome kako ljudi razmišljaju, što im se odvija u glavi, o povjerenju, surovoj realnosti, kako ničiji život zapravo nije bajka. Ljudi su puni ožiljaka, ali i rana koje su svježe. Ono najbitnije, uči nas kako se svi trebamo nositi s ranama te nikada pokliknuti.